Dobar vam dan, narode. Danas sam zaprimila vrlo zanimljiv e-mail e, doktora Tomislava Draguna, koji nas je obavijestio da šalje u operativni postupak svoju inicijativu broj 3 i 4, kojima traži privremenu suspenziju rada, možda i trajnu, Andreja Plenkovića na državnim funkcijama. Danas je 9. siječnja 2023. godine. Broj pod kojim on to e, nalaža je 142 kroz 2023. E, šalje Hrvatskom saboru, predsjedniku Hrvatskog sabora, Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske, odnosno ministru, e, i traži privremenu suspenziju u obavljanju poslova predsjednika vlade Republike Hrvatske i u korištenju prava koja nosi državljanstvo Republike Hrvatske. Naravno, veleizdajnicima bi trebalo oduzeti državljanstvo. U tijeku su sudski postupci na Općinskom građanskom sudu u Zagrebu pod brojevima 133.p povlaka 6462 kroz 2022 i broj 58.p on, slovo P, ne znači P, povlaka 13 kroz 2023. Radi ugroze hrvatskog nacionalnog i državnog identiteta u međunarodnim sustavima i strukturama. Jedan od tuženika je i gos, gospodin, ako ga tako možemo nazvati, Andrej Plenković. On ga ovdje u ovom mailu e, titulirao. Dakle, tuži se e, Andrej Plenković. Presudan je uticaj Andreja Plenkovića na pravosuđe u Republici Hrvatskoj, pa je opravdana bojazan za njegovu sabotažu i lažiranje predmetnih sudskih postupaka. Zato tražim za MRSC Andreja Plenkovića privremenu suspenziju u obavljanju poslova predsjednika vlade Republike Hrvatske i u korištenju prava koja nosi državljanstvo Republike Hrvatske do pravomošnog okončanja predmetnih sudskih postupaka. S ovim zahtjevom upoznaću veleposlanike u Republici Hrvatskoj. Kao što vidimo, iz ovog maila, prema onome što ja tu mogu vidjeti, da je on zaista na veleposlanstvo, odnosno na te veleposlanike, ambasadore, kako ih već zovete, to i poslao. U privitku je također dostavio uh, tri stvari, to je podbroj 1 časopik, časopis glasnih hrvatskog uljudbenog pokreta broj 166, podbroj dva tužbu na općinskom građanskom sudu u Zagrebu možemo i nju posebno pročitati u nekom posebnom javljanju od ste, koji je pokren, znači pod brojem 133.5 povlaka 6462 kroz 2022 od 7. prosinca 2022. godine i treću tužbu pod broj 3 tužbu na općinskom građanskom sudu u Zagrebu broj 58.5 povlaka 13 kroz 2023 od 2. sječnja 2023. godine. Koliko ja iz ovoga svačam, podnio je prvu tužbu 7. prosinca prošle godine i drugu tužbu 2. sječnja ove godine vrlo je zanimljivo to što ovdje piše zanimljive su i posljedice e, bilo bi jako dobro da se i vi kao narod uključite da ovo što više dijelite da, da se ne ponašate kao da nam je andrej plenković zaista valjani i zakoniti premijer nije on je premijer koji je izveo državni udar e, ne premijer on je član jedne kriminalne organizacije skupine koja je izvela državni udar više puta koja vlada sa manje Uh, uh, od uh, 20%, manje od 17% i to još kupljenih birača i mi u Hrvatskoj imamo izveden državni udar, o čemu je i Hrvatski stožan nacionalnog spasa obavijestio sve, i vojsku, i policiju, i predsjednika države, i uh, uh, sve ostale koji se i dalje prave, znate kakvi, i nisu krenuli zaštititi svoj narod. Oni su prije dvije godine obaviješteni o tome da je izveden državni udar i naravno nisu trebali biti obaviješteni, trebali sami djelovati i prije nego što je narod djelovao međutim nisu učinili ništa osim što su počeli progoniti nas narod no to im neće naravno uspjeti poanta je da ovo dijelite što više i da ga više ne zovete premijerom da ih ne zovete vladajućom partijom strankom vladom ničim jer oni zakonito to oni nisu niti legalno a niti imaju narod eh, od naroda dan slobodnom voljom tog naroda i izabran legitimitet oni su da, dakle jedna, jedna uh, banditska nakupina koja je zaposjela pozicije i koja pokušava uh, nanijeti što više zla u što kraćem vremenskom roku i nikad to nije bilo očitije no što je to danas i zato je potrebno da ovo dijelite što više i da informirate ljude o tome da je u tijeku suspenzija našega uh, nasilnoga premijera na svim državnim funkcijama i to je u biti jedan dio tako, tako potrebne lustracije u boj u boj